Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donijesmo ti jade svoje i u njima svoje želje. Pogledaj nas, utješi svoje ruke stavi na nas, svome sinu preporuči, majko mira moli za nas. Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi. Dragi slušatelji Radio Marije u Bosni i Hercegovini, sa pjesmom Kraljice mira imamo prigodnu emisiju s našom doktoricom Anom Baotić-Bišarat, koju imate priliku slušati svake prve subote u mjesec u emisiji Medicinsko-psihološki savjeti. Ovoga puta u izvanrednoj emisiji u Međugorju, kao što i sama pjesma kaže, ugostili smo našu suradnicu uživo, koja je prvi put u Bosni i Hercegovini, odnosno u Međugorju. Prije svega želimo joj ugodan boravak i da se lijepo osjeća kao kod kuće, jer Međugorje jest kuća sviju nas. Također ovog susreta i vi ćete nas moći, dragi naši slušatelji, uživo zvati i omogućili smo vam da komunicirate sa našom doktoricom Anom za sva pitanja i nejasnoće koje vi imate pitati. Također u dosadašnjim emisijama
ste imali priliku slušati o emocijama, koronavirusu, ovisnosti, oprostu, utjecaju medija na mlade i na posljedku od strahu. Vi nas također možete pitati o tim temama, ali i onome o čemu vas zanima. Također nas možete pozvati u sarajevski studio, odnosno mostarski studio, na broj telefona 036 653 968 u međugorski studio, a taj isti broj nalazi se na našoj Facebook stranici Uživo. Dragana, dobrodošla u Bosnu i Hercegovinu, a posebno u Međugorje. Hvala na ovako lijepim uvodnim riječima, dragi Dražane. Puno pozdrava svim slušateljima Radio Marije. Evo, ja se ovdje osjećam možda puno više nego kod kuće i lijepo mi je u Međugorju. Da, evo, za naše slušatelje koji prvi put slušaju našu doktoricu Anu, ona je rodom iz Posavine, u srednjoj školi otišla u Zagreb, u srednju školu studirala je medicinu i naposljetku sada živi u Cirihu. Ali o tome ćemo naravno malo kasnije govoriti u njezinoj knjizi koja se danas zapravo i predstavlja. Do sada smo, Dragana, razgovarali o psihičkim momentima kojima se čovjek može pronaći. Također ste jedno vrijeme na našoj bratskoj, odnosno sestrinskoj radio postaji Radio Marija Hrvatska imali emisiju i imate emisije sličnog karaktera. I na osnovu njih, kao što sam malo čas i rekao, napravili ste, odnosno napisali ste malu knjižicu koju ste posvetili svome pokojnome ocu. Možete li nam nešto više reći o njoj i razlog same nastanka i pisanja knjige? Pa nisam očekivala da ću biti ovako osobno emotivna u ovoj današnjoj emisiji koju emitiramo iz Međugorja. A evo, kako ste me vi, Dražene, malo i opisali, ja ću sad za naše drage slušatelje isto reći koji je bio razlog da sam napisala knjigu mom pokojnom ocu koja ima naslov Na putu učeći s lakoćom. Zapravo mi smo svi na putu. Naš ovo zemaljski put. Uvijek smo u nekoj kretnji i stalno učimo. Moja je želja da učimo s lakoćom i zato sam i dala naslov knjizi Na putu učeći s lakoćom. Knjigu sam donijela vama i ostavit ću je ovdje u Međugorskom studiju u više primjeraka. Ona je štampana preko Radio Marije Hrvatske i bit će dostupna ovdje. I posvetila sam je svom pokojnom ocu koji je prije 10 godina umro i knjiga je zapravo već bila gotova u prosincu prošle godine, ali kako su okolnosti sa pandemijom koronavirusom, o knjizi se skoro ništa do sada nije govorilo. Evo ovdje sada tu govorimo u Međugorju, jer u majčinskom okrilju i biti kod kuće je nešto što je vrlo važno. Motiv ove knjige je isto moja nostalgija za domom, jer već dugo živimo u inozemlju. A evo, i kako sam prvi puta sletila prije 2 dana u Sarajevu, iako sam državljanka Bosne i Hercegovine i rođena u Bosanskoj Posavini, puno letim i knjiga na prvoj naslovnici ima avionsko krilo sa švicarskom zastavom, križem, i doli stoji slijetanje u Cirihu. Tako da sam baš palo malo i uzbuđena da sam nakon toliko godina ipak došla i sletla na svoje rodno tlo. Dugo sam živjela u Zagrebu, pa mi je rodno tlo i moj Zagreb, gdje sam provela 21 godinu, a i lijepo mi je ovdje u Međugorju. Zahvaljujem se na ovako prekrasnom gostoprimstvu i u Sarajevu i ovdje u Međugorju. I evo, to su moji utisci. Da, hvala vam na tome. A evo, svakako, razlog nastanka knjige, što ste zapravo s njome htjeli postići i zbog čega ona zapravo napisana? A za one koji ne znaju, ona je u izdanju Radio Marije Hrvatske. Pa evo, možete nam malo nešto više reći o tome? Pa, na Radio Marije Hrvatske sam suradnica od 2017. Glavni odgovorni urednik Radio Marije Hrvatske bio moj vjeroučitelj za vrijeme mog studija u Zagrebu i jednostavno je želio da budem ja suradnica. Ja sam se malo prvo nječkala, rekla sam, pa ja sam izvan medicinskih tijekova u Hrvatskoj već dugo, niti moj hrvatski nije u ljepoti izražavanja kao što bi trebao biti. Evo, na ovom mjestu bi možda rekla i svim našim slušateljima da je svakom našem čovjeku koji živi u inozemstvu dosta teško. Gubimo na ljepoti izražavanja maternjeg jezika, a jedan strani jezik nikada ne možemo naučiti kao maternji, bez obzira koliko ga dobro govorimo. Znači, tu imate 2 gubitka u isto vrijeme. Ja sam ovu knjigu napisala prvenstveno da imam nešto
i da ostavim jedan trag, ne zbog sebe, nego prvenstveno zbog neostvarenih čežnji moga pokojnog oca, koji je ostao na rodnoj grudi, koji nije mogao da stekne akademsko obrazovanje. I onda sam ja osjetila potrebu da napišem više o njemu i o tome kako mali čovjek može biti veliki čovjek. Da, da. A mi smo svi zapravo Božja djeca i svi smo veliki u Božjim očima. Da, također osim posvete vašeg oca u knjizi koju se nalazite, vi ste se tu dotakli malo iz vašeg stručnog obrazovanja, vi ste psihijatra, psihoterapeut, što se sve može pronaći u toj knjizi? Pa evo, u knjizi se pronalazi puno toga, ona je zapravo, evo moja bi možda za slušatelje rekla, pogovor koji je napisan u toj knjizi napisao je profesor Sead Ivan Muhamedagić, koji je slijepac od rođenja i veliki suradnik Radio Marije Hrvatske, koji je postao kršćanin kasnije i koji piše laičke kolumnice i evo, profesor i pjeva. Možda su neki od naših slušatelja isto se dotakli. Sa njim on živi preko 50 godina u Zagrebu. On je napisao jedan prekrasan pogovor i zapravo ja sam preko glavnog urednika Radio Marije i došla do profesora jer sam htjela prevesti jedan moj stručni rad iz tjelesne transformativne psihoterapije i tako smo se upoznali ja i profesor i onda nakon prevoda toga rada u knjizi zapravo imamo kombinaciju, znači mog osobnog i mog poslovnog, jer osoba se ne može podijeliti samo na poslovno i samo na osobno. Mi smo uvijek kombinacija jednog i drugog, naravno kao vjernici tu je komponenta mog vjerničkog i nekako to trojstvo i ta u prvom dijelu užarska pletenica, jel, koje, užar je bio moj pokojni otac, pa to ispreplitanje stalno između poslovnog, psihoterapijskog, psihijatrijskog, medicinskog sa mojim osobnim kao majka i kao vjernica isprepliče se i daje jednu također lakoću čitanja ove knjige. Da, evo malo čas ste rekli da ste donijeli nekoliko primjeraka u naš međugorski studio gdje će naši slušatelji, dobročinitelji, svi oni koji bude zanimala psihoterapija moći pogledati tu knjigu i naravno sebi nabaviti. Još jednom vas, dragi slušatelji, pozivamo da nas pozovete u međugorski studio na broj telefona 036 653 968. Isti broj telefona se nalazi na našoj Facebook stranici. Ova emisija koju danas emitiramo posebno, jer ova emisija nije emisija koja ide samo svake subote, nego je posebna prigoda jer je naša gošća čak i došla u Međugorje, istu možete pogledati i na našoj Facebook stranici. Kao što sam na početku rekao, emisija i kontakt emisija i dijaloška emisija. Stoga ćemo se sada, doktorice, malo i bazirati na vaše stručno obrazovanje, ono čime se vi bavite. Nalazimo se trenutno u Međugorju, nemoguće, a ne dotaknuti se barem u jednom segmentu Međugorja i Kraljice Mira, naravno. Draga doktorica Ana, koliko je potrebna i potreban modernom čovjeku mir da ga sam osjeti? Mir nam je vrlo potreban zato što živimo u nemirno vrijeme, zato što smo postali dosta otuđeni samome sebi i nekako previše smo orijentirani na vanjsko, orijentirani smo na materijalno, na stjecanje. Jel? Premalo imamo tog spokoja u svom tijelu i u svojoj duši, pogotovo pošto se knjiga Na putu učeći s lakoćom bavi i jednim konkretnim terapijskim slučajem pacijenta koji ima prisilni poremećaj i govori o tome koliko je važno da osluškujemo svoje tijelo i da budemo u smirenosti sami sa sobom. Današnji moderni čovjek je više nego nemiran. I da. Nije čudo da u Međugorju osjećamo taj mir skoro u svakom udisaju. I evo ja sam došla tek sad nakon 40 godina nakon ukazanja u Međugorje prvi puta, iako sam često od svojih prijateljica i u poznatim krugovima i u sakralnim krugovima znala dobiti pitanje jeste li bili u Međugorju, kad ste zadnji put bili u Međugorju, pa bi znala odgovoriti još nisam bila. To se podrazumijevalo nekako da ste da, bili. Podrazumijevalo da, podrazumijevalo se ako sam u Austriji i ako me neko ako me ispovjednik pita kad ste bili zadnji put u Međugorju ili bilo bi lijepo da je tu u Međugorje, a ja kažem još nisam bila, onda nekako, bilo je čudno, jel? Da. Ili moja prijateljica Hildegard koja je nekoliko put bila u Međugorju. Tako da, evo, ja sad imam iskustvo Međugorja i lijepo je ovdje.
Da, evo, Međugorje možda sada nema onu rutinu, nema onaj štih kako je bilo prije, jer znamo, nalazimo se još uvijek u doba koronavirusa, čak smo i nekoliko emisija posvetili na tu temu i vjerujem da ste došli možda prije 2 godine, ili evo, nadamo se da će za koju godinu ponovo se vratiti sve u normalu, da osjetite taj puni život zapravo Međugorja. Ali mislim da je i do sad dojam koji ste osjetili da je veoma fenomenalan. Da, ja sam bila nekoliko puta u Lurdu, znači dok sam još bila studentica i zadnji puta 2014. sa Hrvatskom katoličkom misijom iz St. Galena. Posljednji put sam bila tada u Lurdu, tako da sličnosti između Lurda kao hodočasničkog Marijanskog svetišta i Međugorja, one su prepoznatljive isto i ovdje, ali opet Međugorje ima nešto specifično svoje, naravno. I definitivno bi svakome preporučila da dođe, da ima svoje vlastito iskustvo. Da, evo, malo smo se dotakli i mira, kako zapravo moderan čovjek može osjetiti mir, a sada ćemo nekako napraviti paralelu sa mirom, odnosno to je strah, nemir. Strah je sastavni dio ljudskoga bića i on je uzrok raznih psihijatrijskih dijagnoza. Liječenje straha obuhvaća mnoge metode, a naša doktorica prvenstveno podržava metodu koju je čak pojasnila u svojoj knjizi, a ona se naziva transformativna tjelesna psihoterapija. Nadam se da sam dobro izgovorio, jer nisam iz ove branše. Možete li zapravo pojasniti kakav je to oblik psihoterapije? To je oblik psihoterapije koji se koncentrira na govoru tijela, odnosno na doživljaju tijela. Naši slušatelji naravno poznaju klasičnu psihoterapiju, govornu psihoterapiju ili takozvanu medicinu riječi. Svaki dobar razgovor, bez obzira s kim je, on je dobra psihoterapija. Transformativna tjelesna psihoterapija je dio psihodinamske, odnosno izrasla iz psihodinamske psihoterapije i bazira se na tome da psihoterapeut koji se bavi transformativnom tjelesnom psihoterapijom dobro može čitati tijelo svog klijenta i rezonancu tog tijela. Recimo, ja bih sad malo pojasnila isto o tome kako emocionalni govor tijela terapeuta isto ima ogromni utjecaj u tom susretu sa klijentom, a naravno je vrlo važno tu osjetiti kod izgovora određenog problemskog stanja. Evo, recimo, ja bih možda pojasnila na jednom primjeru. Ako neko kaže zakasnio sam na autobus, zakasnio sam na autobus, mogu, kako to kažem iz glave, onda zakasnio sam na autobus jer je možda vozač krenuo, ne znam, 30 sekundi prije ili zato što, ne znam, je blesav, ako da, možemo je, tako reći. Ali ako kažem iz područja prsnog koša zakasnio sam na autobus, to već ima drugu kvalitetu. Znači, zakasnio sam na autobus, možda i često kasnim, možda nikako ne planiram svoje vrijeme odlaska na posao ili već gdje idem, putujem autobusom ili sve radim u zadnji čas. Ako tu istu rečenicu kažem zakasnio sam na autobus i totalno se udubim u sebe, u svoje tijelo i emocionalni doživljaj svoga tijela, onda dolazi možda tuga. Stalno kasnim na autobus. Stalno sam zadnja sama sebi na programu, odnosno stalno se sama dovedem u neki škripac da ne mogu ležerno otići, pa možda da dođem i 15 minuta prije, možda dođem i na kavu na autobusnom kolodvoru, pa da onda idem mirno dalje. Znači, kao da imam osjećaj kažnjavanja samoga sebe, i uvijek mi se ponavljaju iste stvari. Jel? Znači, u tjelesnoj transformativnoj psihoterapiji mi vrlo se koncentriramo na govor tijela, na mimiku, na gestikulaciju, na pokret, na životnost tijela. Jel, tijelo od tijela se razlikuje, na glas. Jer ja mogu reći, kad me pitate kako si, dobro sam, mogu reći dobro sam, mogu reći dobro sam, odlično sam. Jel? I još ako otvori više oči ili ako pojavi se još osmijeh na licu, imamo sasvim drugu doživljaju kvalitetu. Da, evo, malo čas smo se dotakli i straha i nešoj prethodnim emisijama, čak mislim posljednjoj, jeste, govorili smo o pozitivnom, negativnom strahu. Evo, nalazimo se u Međugorju. Možemo li zaključiti da ju mjestima gdje su svetišta, evo Međugorje nije svetišta, ali je mjesto hodočasnika koji okuplja za mladi fest 70-80 tisuća mladi, može li se na takvim mjestima osjetiti strah?
Ne, zato što zapravo tu je suprotnost. Suprotnost, to znači sigurnost, majčinsko okrilje. I upravo zato što smo došli nebeskoj majci, onda osjećamo se u majčinskom krilu. U majčinskom krilu je svako zaštićen. I klijenti koji su u problemima emocionalnim, psihološkim, sa određenim psihijatrijskim dijagnozama, oni svi trebaju zaštitu i upravo to, majčinsko krilo. Ja doživljam u svom psihoterapijskom radu često da ta komponenta moje vlastite ličnosti, a i komponenta svih nas Slavena, mi smo ipak malo, mi smo svaki narod je poseban, ima svoju neku posebno satkan, jel? Da. Mi danas znamo da i svaki čovjek je unikat. Znači, mi ne možemo reći, mi jesmo slični, moja jetra radi iste funkcije kao što radi tvoja jetra, Dražene, ali moji jetreni enzimi nisu jednaki niti u količini, niti u sastavu sa tvojim jetrenim enzimima. Znači, Bog stvoritelj je toliko kreativan sa svima nama, ne samo u smislu ovog emocionalnog od narodne skupine do narodne skupine, države do države, ali recimo ja to stalno doživljavam i čak s mojim pacijentima da čak neke banalne stvari kao što je dogovor kada želim doći sljedeći put na termin, sasvim se drugačije odigrava ako je pacijentica iz Finske, ako je pacijentica Švicarka ili ako je pacijentica iz Bosne ili ako je Hrvatica iz Dalmacije, da sasvim drugačije. Da. Znači mi smo, okolina utječe na nas, a svako je jedinstven u sebi. Da možemo reći da trebamo odlaziti na mjesta gdje je smira i spokoj, odnosno evo Međugorje jedan od takvih mjesta i na neki način strah ćemo otkloniti iza sebe, je li tako? Da, upravo tako, jer u grupi se uvijek osjećamo sigurni. Jel? Ako je čovjek sam, onda ako nema dovoljno samopouzdanja, recimo zašto današnji moderan čovjek, pogotovo današnji mladi, imaju velike poteškoće jer imaju nesigurnost u sebe. Da. Jer mi smo dosta postali digitalizirani, tehnizirani i zapravo se živi kontakt iskupio koji donosi sigurnost. U moje vrijeme je bilo dovoljno da dođem kod svoje bake i da ona me, ne znam, zagrli ili da me počešlja ili da me neka tetka zagrli ili da me nešto dodali, da nešto miješam. A danas ko radi marmeladu, ko sjedi sa tetkom ili s bakom, nemam vremena, u stresu sam, idem dalje i slično. I zapravo je potrebno, znači, dolazak na jedno hodočasničko mjesto, pogotovo organizirani dolazak mladih koji se sada sprema Mladi fest u kolovozu ove godine ovdje u Međugorju, zapravo pokazatelj koliko zapravo mladi trebaju sigurnosti, koliko treba, znači koliko je neophodno liječenje straha. Jel, ovdje se radi o liječenju straha na molitvenoj razini i ona je zapravo može biti i u težištu liječenja straha. Ja isto u svojim psihoterapijskim satima kažem mojim pacijentima, to su moji pomagači jer imam neku u svojim terapijskim sobama, isto imam dosta slika iz Lourdes ili iz Asiza i malih kipova, znači ja to, moj vjernički aspekt dajem da se vidi kod pacijenata, prema tome oni znaju da sam ja vjernik, ako me neko nešto čudno pogleda, zašto gori svijeća, zašto je tamo slika milosrdnog Isusa, ja samo kažem, to su naši pomagači, jer ovo što vi izlažete kod mene, to su vaše kompleksne životne situacije koje ne možete riješiti sami sa sobom. A i ja sa vama to ću rješavati možda duže i ne znamo na koji način će se riješiti. Jer pacijent ne dolazi u psihoterapiju zato što je u njegovom životu sve super, ide idealno, posloženo, zaljubljenje, super, teče, med i mlijeko, nego dolazi zato što je tužan, što je izgubio ili radno mjesto ili izgubio voljenu osobu kroz smrt ili, ja uvijek kažem, kad imamo drame odnosa, kažem, kad neko umre, to nije uopće tako veliki problem jer smrt nam je neizbježna svima. Ali ako ja se sa nekim ne razumijem, a on ide u drugi odnos ili me ostavi ili se nešto desi, onda sam tužna jer ne razumijem samu sebe zašto je došlo do prekida. Da, evo sada mi pada na pamet, pošto se nalazimo u Međugorju, kada smo u nekim prethodnim emisijama govorili, kada vama dođu klijenti, korisnici, ili kako već ih nazivate, da ih pitate na samom početku jesu li vjernici. Zašto je važno da je neko vjernik? Da.
Zbog čega je to važno u vašem slučaju? Ja to pitam na prvom terapijskom satu, jer to mi jako puno koristi za davanje prognoze. I već sama tada u mojoj radnoj dijagnozi, odnosno u konceptu liječenja, znam da li mogu graditi na vjerskom aspektu. Jer ako je neko vjernik, bez obzira da li je evangelist, da li je luteranac, da li je u službi Jehova, svejedno koja vjera, ili u ovoj pentekostalnoj crkvi Svetog Duha, to jako puno pomaže u psihoterapiji. Znači, ja uvijek tu osobu mogu se onda služiti sa biblijskim mojim vlastitim znanjem. Prema tome, ja uvijek tu osobu mogu lakše usmjeravati kroz terapijski proces. Ako osoba nema nikakvo vjersko uvjerenje, onda je to za mene ta osoba nema nigdje nikakav držač. Jasno. A već sigurno su i roditelji 100% bili jako loši, jer obično mi moramo imati nekog krivca za sve što ide loše. Znači, prvi moraju biti roditelji, to je neizbježna situacija. Znači, zašto sam ja sad u mladosti ili za vrijeme studija takav, ili ne mogu naći djevojku, ili ne nalazim nikoga, ili sam već ostarila, a sama sam, to mora biti kriva moja majka, odnosno mora biti kriv moj otac. Roditelji su neizbježno krivi, jel? I život sam po sebi, zašto je teko tako kako je. I evo, ja na Radio Mariji sam odgovornost isto jedan veliki, ima veliki udio u liječenju svih psihoemocionalnih stanja. I važno je da klijent već u prvom satu, pošto me pitate Žražane zašto pitam u prvom satu, vjer da klijent već u prvom satu isto od mene dobije poruku, vi imate isto vlastitu odgovornost za vaš proces liječenja. Znači, isto imamo i u Bibliju, ustani, uzmi svoju postelju i hodaj. Isto ne kaže, ostani tu, ja ću te zbrinuti, samo ne brini ništa. Ili tko ne ide, tko ne radi, nek ne jede. Znači, čovjek mora biti aktivan i odgovoran za ono što živi, jer život nam je darovan. Da, ne može očekivati od drugih da će ga promijeniti. Sam sebe čovjek mora promijeniti. A vi ste tu da pomognete. Da, samoodgovornost. Samoodgovornost. Ovdje ćemo, dragi naši slušatelji, draga naša doktorice, napraviti jednu glazbenu stanku. A dok vas čekamo, vi nas svakako možete pozvati i dalje u Međugorski studio na broj telefona 036 653 968. Do tada ostanite svakako na našim radijskim valovima. Za neke 2 minute ponovo smo zajedno. Thank you.
Dragi naši slušatelji, Radio Mariju Bosni i Hercegovini, naša današnja gošća je doktorica Ana Baotić-Bišarat. Kao što sam na malo čas prije glazbene stanke rekao, govorimo, ovo je u biti dijaloška i kontakt emisija, govorimo o strahu, o miru, o govoru tijela. Sada ćemo se ponovno nešto vratiti onom iskustvu koje naša doktorica ima u svojoj dugoj praksi. Koliko zapravo doktorice svijet, možemo reći narod, posjećuje, ima potrebu da ide psihoterapeutu, odnosno psihijatru? Potreba je velika, ali ona je obično, svako od nas pokušava nekako prvo sam rješavati svoj problem i srami se zato što ga ne može uspješno riješiti. I onda prolazi dosta vremena i tu prvo onda nastaju različite ovisnosti koje polako se razvijaju, znači ovisnost o medikamentima koja je češća kod žena ili ovisnost o supstancama, znači alkohol, droge, sad imamo i znači kockarenja, odnosno druge ovisnosti koje nisu u obliku supstanci. Prema tome, znači razvijaju se već neki teži poremećaj na bazi nekog osnovnog problema i onda kad već sve jako ili prilično postane komplicirano ili se izgubi radno mjesto, što je često u zapadnom svijetu prvi razlog dolaska kod psihijatra, jer znači kućni doktor drži pacijenta jedno vrijeme na bolovanju i to je ograničeno vrijeme i onda kaže to za neka daljna dugoročnija bolovanja ili možda za nekakav zahtjev za neki novac koji bi dolazio plaćen svaki mjesec, znači socijalni novac ili invalidnu mirovinu, znači mora biti jedno kompleksnije liječenje u pitanju i tu ne ide niti jedno kompleksnije liječenje bez psihijatra. Zašto je psihijatar, mislim sama riječ psihijatar nije omiljena, ona je vrlo, vrlo stigmatizirana. Kada se spomeni, često ljudi se nekako imaju obećati. Odmah se stresu ili uplaše. Znači, ja osobno za sebe isto ne kažem da sam psihijatar, uvijek u prvom kontaktu, nego kažem da sam psihoterapeutkinja, liječnica sa specijalizacijom. Znači, liječnica, psihoterapeutkinja, psihologica, to najbolje možda zvuči, jer kao to je laganica, najmekše, psihologica. Najmekše jeste psihologica, jel? Tako je svugdje. Znači, pacijenti dolaze onda kad je vrlo kompleksno i svako kompleksnije liječenje uvijek imamo u grupi interdisciplinarno, uvijek imamo psihijatra. Pogotovo kronična bolna stanja koja sve nas više sve boli, a opet bol je povezana sa strahom, a o njemu smo isto govorili, jer bol, napetost mišića i strah su jedno kraj drugoga. Pacijenti dolaze onda kada je zbilja ono što bi se reklo 5 do 12, a bilo bi lijepo da se dolazi preventivno. Pošto smo na Radio Mariji, pošto smo u Međugorju, pošto je Međugorje poznato po sakramentu ispovjedi i pomirenja, vrlo je važno zapravo da svaki od nas koji je vjernik da ima redoviti sakramentalni život. Jel? Da. Isus je najveći liječnik i najveći psihoterapeut. Ako su sakramenti zapostavljeni, onda je čovjeku teže, jel? Znači redovitost, ali redovitost u svemu, svejedno da li idemo u fitness i da li idem redovito na kozmetiku ili na šišanje, redovitost je u svemu dobra. Redovitost i umjerenost. Konstanta ta neka. Da, redovitost i umjerenost. A ne idem sad ovaj tjedan 5 dana po 2 sata u fitness, znojim se do besvijesti, e onda ne idem 3 nedjelje. Ili ovaj tjedan imam strogu dijetu, a onda opet 3 nedjelje jedem bez obzira je li čips, je li slatko, je li torta i bez obzira u koje vrijeme. Znači, umjerenost i da ritualiziramo i redovitost. Redovitost sakramentalnog života je vrlo, vrlo važna. I naravno mi imamo i doticajne točke između psihoterapeutskog rada i dušobrižništva. Da, evo naš... Paljnici, Mario. Da, izvolite, navijeke, uvijek voljen bio. Ovdje Petrović. Recite. Da li ja mogla dobiti psihijatricu, Ana, kako je za ime? Recite, da, možete, Ana je s nama tu, izvolite. U emisiji ste uživo, recite. A,
Super, je, drago mi je. Izvolite, gospođo Petrović. Jedna molba i jedno pitanje. Može. Imam čerku, odata je 10 godina, ima dvoje djece, kad je rodila u Turcu, prije 8 godina. U dječjim danoma imala je malo problema sa mužom i sa sekom. Uh-huh. I dobila je neku stra i sad stalno napadi, ne može nikako, ne može više ostati sama u kući, ne može, ne znam šta da radim, paniku dobije stra i ne znam više kud. Evo ja sam kod nje, jutro si išla Lucern u bolnicu, u psijateru ovdje, ali ništa, ne znam šta da, pošto sam evo baš vidjela na Facebooku da Da, vi ste u Lucernu. Da. Ja, ona je u Opfringenu blizu ovaj, Lucerna. Nije blizu daleko. Lucerna, dobro, nije problem. Ja. Dobro, gospođo Petrović, vi ste opisali stanje vaše kćeri koja ima dvoje djece, jednu djevojčicu 8 godina i još jedno starije dijete, je li tako? Ina 10, ja 10. Okej. Okay. I opisali ste komplikaciju u komunikaciji, odnosno napetosti sa svekrvom, sa mužem i strahove. Dobro. I da je vaša kćer toliko u strahu, da ima panični poremećaj, da ne može izaći i da ste vi jako zabrinuti. To je stanje koje je. I da je ona danas bila kod psihijatra u Lucernu. Ovdje sad ste vi jako dobro postavili pitanje, odnosno problemsko stanje. Ja bih sad, evo, dozvolite mi da malo kažem slušateljima koliko je svako od nas zapravo dio jednog sistema. Znači, mi imamo vašu kćer koja ima panični poremećaj, ali imamo i njen čitavi obiteljski sistem u koji je uključena i majka njenog muža. I vi isto kao njena majka. Znači, ovdje skoro da je familijska terapija isto u nekoj fazi liječenja jedna velika tema. Vi sigurno ste htjeli mene isto pitati, vjerojatno, što bih ja preporučila i kako da dalje vi vašoj kćerki možete pomoći. Je li tako vaše pitanje? Možda nas je gospođa napustila, evo možete vi svakako odgovoriti. Jel nas čujete, gospođo Petrović? Čujem sada. Tu je. Recite. Dobro. Pa ja bih svakako preporučila terapiju na maternjem jeziku. Znači da vaša kćerka ima psihijatra koji s njom govori hrvatski. Je li suprug isto naš ili je suprug Švicarac? Naš nije. Ne. On je od Travnika. Mi smo od Tuzli. Aha, dobro, Travnik, ja. Tuzla. U svakom slučaju, znači, vama treba psihoterapeut koji govori hrvatski jezik. Kao ja, na primjer, ja bi vas rado mogu jedan put da vaša kćerka dođe i kod mene, od Lucerna, odnosno u blizina Lucerna do moje ambulante u Herisau ili u Cirihu, nije daleko, iz čitava Švicarska za 3 sata vožnje se pređe jer je mala zemlja. Tako da vi možete prenijeti vašoj kćerki da... Ona može se javiti kod mene, može me naći na moj homepage, imenom i prezimenom i uopće neće biti problem da dogovorimo jedan termin. Dovoljno, ali tako, oprostite, da ukuca samo vaše ime i prezime. Dovoljno. I izaće stranica vaše ordinacije. Da. Dobro. Uopće nije problem. Mm-hmm. Ali mora vaša kćerka već, da, vaša kćerka isto mora znati da liječenje paničnog poremećaja uključuje psihoterapiju, uključuje jedno određeno vrijeme i lijekove, uzimanje lijekova, jel? Ali uključuje i rad na sebi i uključuje isto familijski sistemski rad. A lako nije. Na, vjerujem. Da. I molitvu. Ja nisam imala toga. Molitva je najpreća molitva. Ja nju kažem, bez molitve i bez Boga molitve nema ništa. Da, molitva također. Znači, molitva, Bog liječi, mi smo samo pomagači jednim drugima. Sigurno. Kako vam se zove? Vi ste Petrović, no ona samo Monika. Neka mene... Ja sam Petrović i Anja. Dobro, može. Ja ću znati, prema tome moći ćemo napraviti jedan termin sigurno. Moja čerka, dovođa Monika. Dobro. Evo, gospođo Petrović, nadam se da smo evo malo vam olakšali vašu majčinsku brigu. Evo, direktno ovdje iz Međugorja. A bit će ploda, nadamo se, ovo iz Međugorja se javljamo i tu smo, tako da.
Ja sam uvijek s vama, ja slušam i stalno i krunce i molce i mise i što kaže, sve sam s Bogom uz Božju pomoć. Tako je. Ali oni, da vam kažem iskreno, ni se mole Bogu, ni se krste kad oči jes ništa, ja kad sam kod nje, ja si krstim i Bogu molim. Da, znate, malo djeca, to je to. Malo je to. O tome smo baš malo čas govorili koliko je to bitno. Da. Za ostalo skruz, ja ne znam. Hvala vam, draga gospođo Petrović, pa ćemo se čuti još kojom prilikom. Što nas, hvala vam što nas pratite, evo imate našu doktoricu. Da, gdje će se kćerka moći svakako vratiti. Pitam. Recite. Da nešto pitam, da li subotom radi? Da, radim subotu, ali ne naravno svaku, jer sam i ja isto malo onda slobodna i na putu, ali imam radne subote, najmanje dvije skoro u mjesecu. Da bi oni sad idu na fire, znaš, samo u upravniku. Pa onda ili u osmom mjesecu. Da. Nek oni dođu gore, nek se najave, ja imam sad ovaj broj tvoj. Vi imate broj, da. Pa ću ja njoj dati, pošto ime i prezime i na... Mužem, ja. Ona može poslušati isto i emisiju, poslije bit će i na YouTube. Ima na YouTube već neki 6 emisija, tako da može već uvidjeti o čemu naša doktorica govori i šta. Da. Super. Može. Hvala vam, draga gospođo, idemo dalje da ostavimo prostore drugim slušateljima. Hvala i vama, puno najbolje, Božji blagoslov. Hvala i vama, Božji blagoslov iz Međugorja. Bog, Bog, pa se čujemo. Bog, Bog, svako dobro. Evo, dragi slušatelji, lijep je primjer kada nas naši slušatelji zovu, ne u lijepom primjeru problemima, nego evo da imamo jednu korespondenciju i da razgovaramo o tome. A naša doktorica je možda najbolje odgovorila na to. Kroz naše dosadašnje emisije mislim da naši slušatelji mogu razumjeti o čemu vi zapravo govorite, na koji način opet je do čovjeka. Čovjek mora sebe prihvatiti na kakav je i mijenjati ga. Da. Koliko god bilo psihoterapeuta i psihijatara, mislim da opet je do samog čovjeka. Kako se, draga doktorice, približavamo današnjoj emisiji, a naravno vi, dragi slušatelji, možete nas još pozvati nekih desetak minuta na broj telefona 036653968 diljem Bosne i Hercegovine, pa čak i šire. Govor tijela, o tome smo malo čas rekli, da li na govoru tijela mi možemo prepoznati da li je neko možda treba neki psihički savjet? Analiza tijela, odnosno govor tijela, odnosno čitanje tijela je zapravo u težištu u transformativnoj tjelesnoj psihoterapiji. Govor tijela zapravo je već sami pokret, znači kako osoba hoda. Da. To je vrlo važno. Kakav je izraz lica, izraz očiju, kakav je tonus mišića. Mi imamo čak dijagnostiku tjelesne energije u tijelu koja ide u nekoliko kategorija i ona je isto tako lijepo opisana u ovoj mojoj knjizi da isto slušatelji mogu onda o tome, jer knjiga se i zove Na putu učeći s lakoćom, učiti o sebi. Jel? Šta znači to kad mi je tijelo vitalno, mogu bi se rekla kod nas u Hrvatskoj jedro, pod svaku cijelu da mora čovjek biti mlad da bi bio vitalan, ali vitalitet je povezan sa mladošću, znači vitalno tijelo otvori izraz očiju kod nekoga ko je vitalan. Se opisuje kao oči su otvorene, pokretne, svjetleće, jel ono, oči mu svjetle kao u mačka u mraku, znači toliko ima energije u tim očima i toliko ima čežnje i ljubavi i pozitivnih emocija ili ozarene oči, jel, ozarene oči, budne oči. Ako ostanemo samo na tome kakve mogu biti oči, onda možemo reći da energetsko stanje tijela koje je vitalno ima takve oči, a neko koje je prenadražen ili preuzbuđen, previše u stresu, njegove su oči razrogačene, podrugljive, treptave, lepršave, to su neki izrazi koje možemo koristiti. Neko koji, na primjer, ima tešku dijagnozu, ima halucinacije, psihotični, ima šizofreniju, on je ukočen, oči su mu razroke, stalno gleda u jednom smjeru ili stalno gleda gore u plafon, kao da je preplašen. Znači tu osobu odmah prepoznate, nešto nije sa njim dobro, ili dobio previše medikamenata ili šta mu se desilo. Jel? Znači, to, i svaki od nas kao laik ne treba biti stručnjak prepozna nekome kome nije dobro. Jel? Neko ko je depresivan, oči su mu kao mutne, zastrte, sumorne, bez pogleda, samo gleda dole, znači nema one
osjećaj na daljinu ili neka zainteresiranost za svijet. Jer simptom depresije je to kad čovjek nema nikakvog interesa niti za sebe, niti za druge oko sebe, niti za okolinu. Ravnodušnost možemo reći. Ravnodušnost, znači, more do koljena, što more bi se reklo. More do koljena, da, to je lijep narodni izraz. Sve mi je sve jedno, ili cvalo palo. Ili cvalo palo, ili cvalo ili palo, meni je jednako. Jel? Tonus mišića, jel? Kad je neko vitalan, onda je on pokretan, snažan, mišići su na peti, kad je neko depresivan, onda je on i trom i obesnažen i zakočen i nikakav. Ako je neko maničan ili prenadražen, onda je hiperaktivan, drhtav, prenapet u svemu. Ili ako je neko psihotičan, odnosno sa težim psihijatrijskim poremećajem, ukočen mehanički kao drven, ja hodaš kako to hodaš, kao da si komad drveta, jel, nema nikakve životnosti u tebi, jel. Znači, to su sve kategorije koje opisuju govor našeg tijela, ili ruke i noge, jel? Kakve su mi ruke, da li su mi ruke, neko koji je vitalan, ima topal dodir, sad imamo pandemiju pa se više niti ne dodirujemo, da, niti imamo, nažalost je tako, kakvo je rukovanje, kakve su ruke, da li su hladne, mlitave ili teške, ili dao mi ruku čovječe, tako me stisno, šta je ovo, on kaže, skoro ruka mu je kao, ja sam jedan put doživjela prije 10-15 godina, dobro, gospodin je bio plivač, kolega, direktor jedne institucije, prvo što su mu ruke onako kao tri puta veće nego normalne, drugo što mi je stisak ruke snažan, skoro sam mislila slomit će mi dva prsta, jel? Da. Prema tome, to je isto važno, to kakav nam je tonus mišića, ruke i noge, kakve su nam kretnje, da li su nam kretnje skladne, finoća pokreta, jel? Znači, to isto promatramo, ja svojim pacijentima kažem, ajde malo prohodajte sad u ovoj terapijskoj sobi da vidim kako hodate, jel? I onda odmah vidim kakav je korak, ili me čudno pogledali, ako vidim da je puna osoba, puna straha, onda joj niti ne ponudim da ustane iz naslonjača, jer niti ne može ustati od svog vlastitog straha i te zakočenosti. Znači, da li su kretnje skladne, ljupke kod vitalne osobe, ili su užurbane kretnje, ako je neko jako u stresu, deset stvari u isto vrijeme, manični poremećaj ili submanični. Ili kako je lice, da li je lice ružičasto, dobročurno, prokrljeno, skladno, ili je da mlitavo, otegnuto, da li je osoba rumena ili nije, da li lice djeluje kao da je blijedo i beskrvno, nikakvo, jel? Znači bolestan se, jer isto imamo mi onaj, kako to izgledaš, joj, nemam šminku, jel? Da, ali mi trebamo biti lijepi bez šminke, jel? Ali to isto, evo, sad se nadovezala, pošto smo u Međugorju nadovezala u to, zašto je naša Gospa tako lijepa, zato što puno ljubi. Znači, ta ljubav prema sebi, da, njega vlastitog tijela i njega odnosa, jel, je opravo, sad smo kroz pitanje naše slušateljice isto saznali kako čovjek može patiti ako odnosi u vlastitom sistemu su napeti, odnosno razdraženi, ako smo svi razdraženi jedan prema drugome, to je oblik straha, napetosti i nesigurnosti, jel? Da, možemo reći, bit ćemo onoliko lijepi koliko mi ljubimo druge. Nekako, koliko ljubimo druge, nekako, ali koliko da, ljubimo... Pojednostavljeno rečeno, da. Da, koliko ljubimo druge, ali isto tako da imamo dostojanstvo samoga sebe. Jel? Jer mi imamo isto ekstremne situacije da ljudi se previše daju i zaborave na sebe. Jel? Onda da, ja prvo da, kažem, da, slušajte, slušajte, šta ste učinili dobroga za sebe? Ja se sjećam jedne situacije, još dok sam bila u općoj medicini u Zagrebu sa svojim suprugom u ambulanti u Malešnici, imala sam jednu gospođu koja je bila majka od jedne pacijentice, koja je imala jednu visoku poziciju, već je ona bila u mirovini, u osiguranju, i unuk je isto bio u našoj ambulanti. I onda je ona jednom došla kod mene, ja sam u ambulantu, ja sam imala tih reklamnih holova kao jako puno, na stolu, i ja sam je pregledala i ona mi priča tako, oh, doktorice, život kako brzo prođe, imali smo vikendicu tamo, muž je umro, pa ovo, pa ostavila sam kćeri ovo, pa unuku. Ono, dobro stojeća materijalno žena, ali htjela nešto prenijeti o svojoj mudrosti. I onda mi kaže, znate što, doktorice, a vidite, vi imate tih kemijskih jako puno, ali ako vi danas dobijete volju,
da si kupite jednu novu kemijsku. Molim vas da si ih kupite. Znači, cijeni sebe, jel? Da. Jer ova gospođa htjela meni reći od svega toga, tih svih materijalnih stvari koje smo imali, imam, ja sam sad stara i djelomično i bolesna i sve, nisam dovoljno uživala život, ali sad nisam dovoljno mislila na sebe, jer niko ništa ne nosi sa sobom, samo dobra djela nosimo sa sobom, jel? A svima nam je smrt neizbježna. Da. To jest, ne smijemo zaboraviti sebe, ali ne smijemo ni zaboraviti druge. Da. Ovdje ćemo, Dragana, stati sa našom današnjom emisijom. Mogu reći da je bila veoma korisna, konkretna. Evo i drago mi da su imali jedan poziv i da ćete, ako se zapravo gospođa javi, pomoći toj osobi. Nadam se da hoćete. Samo je nekako dovoljete osobe da se zapravo ona javi. Drago nam je što ste došli ponovo, evo, nakon toliko godina u Bosni i Hercegovini, ali svakako prvi put u Međugorje, da ćete još koji put doći. A vi, dragi slušatelji, ostanite svakako i dalje na našim radio valovima. Danas su s vama bili doktorica Ana Baotić-Bišarat i Dražen Janko. Mir i svako dobro. Hvala si, Marija. Ja se, evo, zahvaljujem isto, naravno da nisam posljednji put u Međugorje, ovaj put sam prvi puta. Zahvaljujem se isto i našim slušateljima da su nas pratili. I malo ih ohrabruje, mi smo malo, evo, spontano napravili ovu kontaktnu emisiju, ali evo, javila se jedna zabrinuta majka, a ovdje smo kod naše nebeske majke, pa evo, potičem i naše čitatelje, slušatelje da nam možda pišu na stranicama na Facebooku, mi ćemo vaša pitanja odgovoriti, nije problem. U svakom slučaju, evo, želim svima mir i dobro i puno Božeg blagoslova. Veliki pozdrav iz Međugorja od nas dvoje.